Agrotehnološki centar za skladištenje i doradu povrtlarskih i voćarskih kultura u Cerni strateški je projekt Vukovarsko-srijemske županije. Projekt u fazi provedbe vrijednosti je 50 milijuna kuna, a koji za cilj ima skladištenje i doradu voća i povrća proizvedenog u Vukovarsko-srijemskoj županiji kapaciteta više od 10.000 tona na godinu. Već sada je 180 proizvođača voća i povrća iskazalo potrebu za uslugama ATC, a koji bi, ukoliko vremenske i druge prilike dozvole, trebao biti otvoren već iduće godine. ATC ili u punome nazivu Agrotehnološki centar za skladištenje i doradu povrtlarskih i voćarskih kultura u Cerni jedan je od 10 strateških projekata Vukovarsko-srijemske županije. Htjeli smo odgovoriti na mnogobrojna pitanja malih proizvođača, kuću ja s tim i kako ću, na koji način ću finalizirati tu proizvodnju koju proizvedem. I da se uopće odlučim da koristim sustave navodnjavanja da se prebacim na visoko dohodovne kulture. Ministarstvo poljoprivrede je 2018. godine otvorilo poziv za prijavu na natječaj sukladno razvojnom sporazumu Slavonija, Baranja i Srijem za prijavu razvojnih projekata. ATC je bio idealna prilika za realizaciju jer njegova misija je, kada jednoga dana i zaživi, skladištenje, hlađenje, dorada, marketing, pakiranje i plasman svježeg voća i povrća koje se proizvodi na području Vukovarsko-srijemske županije. Mi smo ga prijavili, bili smo spremni odgovoriti tom izazovu, povezali smo te dva velika infrastrukturna projekta, navodnjavanje i izgradnju jedne agrologistike u neposrednoj blizini. I natječaj je odobren, izgradnja je počela u krajem 2019. i evo sada je u fazi radova, jer radovi se odvijaju. U srpnju prošle godine livada, a u ovome trenutku poodmakla je faza radova na izgradnji. Naziru se obrisi budućeg centra, koji će, kada sve završi, izgledati ovako. Skladištenje i cjelokupna dorada povrtlarskih i voćarskih kultura odvijat će se u 2200 četvornih metara prostora. Imaćemo kompletnu priču gomiljastoga povrća. To govorimo znači o gomiljastom, o korijenastom, o bobičastom voću i povrću. Što znači da svi proizvođači koji su ratari, koji ćemo teško možda malo u početku i animirati da ih dobijemo u vidu ove naše priče, znači morat ćemo ih educirati. Kapacitet budućeg agrotehnološkog centra bit će na razini 2 tone, što znači 2 tone krumpira, cvjetače, kupusa, jagoda ili nekog drugog voća i povrća koje će u potpunosti biti dorađeno i kao takvo imati zaokružen proces od polja do stola. Što znači, kad podijelimo nove kulture koje nam dolaze u ATC, to je negdje 10.000 tona godišnje po pitanju proizvodnje, odnosno prerade samih roba. Biće to prerada svježeg, ali i smrznutog voća i povrća za kojeg od strane proizvođača vlada veliki interes. Preko 180 OPG-ova je izrazilo spremnost za suradnju sa Agrotehnološkim centrom, iako je on u fazi izgradnje. I znači da tu dobiju cjelokupnu logističku potporu svoje proizvodnje, znači u tehnološkom dijelu, ali isto tako i prema onom tržišnom dijelu. To je posebno jako bitno i na to su mnogi osjetljivi i uvijek ih to najviše zanima, znači kako će, na koji način će on biti tržišno neovisan i tržišno da bude siguran. Povlači se i pitanje otvaranja novih radnih mjesta. Sukladno kapacitetima skladištenja i dorade voća i povrća, bit će potrebe uposliti 7 visoko obrazovanih i nešto više od 20 djelatnika u pogonu. Glavni cilj je najprije sebi dokazati, pa i drugima dokazati da znamo gospodariti prirodnom osnovom, dakle i zemljištem i vodom, da imamo dovoljno sposobne i pametne primarne proizvođače, dakle naše hrvatske seljake, koji mogu biti konkurentni osnovno evropskoga, i da dosadašnja nastojanja i županije i države u smislu financiranja vodnog gospodarstva u uspješnom korištenju voda mogu rezultirati najvećim uspjehom upravo ovdje, u smislu izdašnih količina vode, izdašnih površina, spremnih ljudi i znanje tehnologije koje imamo. Na mnogim županijskim projektima, pa tako i na ovome, sudjeluju sastavnice Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku, Fakultet agrobiotehničkih znanosti i Prehrambeno-tehnološki fakultet. Mi pokušavamo kroz nastoje znanstvene spoznaje dati i omogućiti transfer znanja. Najviše što se dešava danas u znanosti po pitanju biofortifikacije, po pitanju in vitro uzgoja, presadnica i ostaloga, što će svakako i takako dobro doći Agrotehnološkom centru s jedne strane, ono
ono što je izuzetno bitno i važno, naše poljoprivredne proizvođače treba uvijek educirati. U samom studiju obvezno je da studenti mjesec dana provode na praksi, tako da praktički svaki gospodarski subjekt koji se bavi proizvodnjom i preradom prehrambenih proizvoda je naš partner, tako da naši studenti i moraju, kao što sam rekao, i obveze da prođu stručnu praksu. Možemo se pohvaliti da smo pred izborom pilot nacionalnog projekta, znači jednog od četiri nacionalna pilot projekta u Republici Hrvatskoj, sukladno novoj strategiji poljoprivrede Republike Hrvatske. Znači, Svjetska banka je prepoznala ideju, rekla je to je model koji se može primijeniti, koji bi se trebalo na takav način gledati neku restrukturiranje poljoprivredne proizvodnje. Izgradnja ovoga centra u Cerni i rad u punom kapacitetu očekuje se iduće godine. Cjelokupan proces se planira završiti, tako smo planirali do 2023. Ali ono što sada nama evo pokazuju da će u 2021. godini projekt, cijeli objekt biti u funkciji, stavljen u funkciju. Strateški projekt vrijednosti 50 milijuna kuna biće financiran kroz razvojni sporazum Slavonije, Baranje i Srijema u iznosu od 30 milijuna kuna. Iako nije još u pogonu, ATC već sada postaje primjer dobre prakse. Bilo nam je u posjeti nekoliko županija naših susjednih koje ovaj model bi htjele i kod sebe primijeniti. Normalno koji ima, ajmo reći, približno sustav navodnjavanja, ali tako neku agrologistiku koja se pokazala neophodnim u cijelom sustavu proizvodnje. Ljudi su spremni proizvoditi. Projekt izgradnje ovoga centra usklađen je sa novim strateškim odrednicama Vukovarsko-srijemske županije, koja je, kažu čelnici, kroz ovaj i druge projekte ucrtala put razvoja poljoprivredne proizvodnje.